Gradonačelnik Zaprešića Željko Turk u obilasku gradilišta. Radovi na kolodvoru i u naselju Kalamiri bit će gotovi kroz nekoliko dana, a ulica Lusciju po Jatnu bit će dovršena do ljeta. U Svetoj Nedelji otvoren obnovljeni Urihov pogon. U potpunosti je prilagođen osobama s invaliditetom. Svjetski je dan voda. U Zaprešiću održana tribina o kvaliteti vode koju pijemo. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. Gradonačelnik Željko Turk i njegovi suradnici obišli su gradilišta diljem Zaprešića. Osim južne obilaznice koju su obišli prije nekoliko dana, uređuje se željeznički kolodvor, pri kraju su i radovi u naselju Kalamiri, a radi se i na ulici Lusciju u Pojatnu. Više u prilogu. Radovi na Zaprešićkom željezničkom kolodvoru ušli su u zadnju fazu. Povećan je broj parkirnih mjesta, a trenutno se uređuju prilazi i autobusna stajališta kako bi sve bilo spremno do 1. travnja kad se zatvara željeznički promet od Zaboka do Zaprešića. Želim konstatirati da je ovdje u dvije faze grad Zaprešić svojim sredstvima uredio ovo prometno rješenje i parkirna mjesta, a u suradnji sa HŽ-om. Ovog momenta je preko 300 vozila koje ovdje parkiraju i na neki način smo taj prostor i prometno uredili. Ovo nova rješenja koja su vezana za stajalište za autobuse su i dio ukupnog prometnog rješenja za promet autobusima do same željezničke stanice i kao takvo ostavi za dalje. Pri kraju su i radovi u naselju Kalamiri. Stanovnici se već dugi niz godina bore s rupama, blatom i prašinom, a sami radovi traju gotovo 2 godine. Uskoro se kreće s asfaltiranjem, čime će naselje napokon dobiti uvjete kao i ostatak Zaprešića, naglašavaju iz grada. Međutim, završili smo kanalizaciju, što je bio jedan od većih problema u Kalamirima i sada tu završavamo nogostupe i asfaltiramo. Znači, za 15 dana će ovo naselje dobiti skroz drugi izgled, imat će nove ceste i nogostupe i postaće ono što smo mi svi htjeli, jedan od lijepih mjesta za življenje u Zaprešiću. Evo, još jedan puta zahvala na strpljenju stanovnicima Kalamira. Veliki posao napravljen je i u Pojatnu, točnije ulici Lusci. Ulica je duga 730 metara, a njena izgradnja vrijedna je 6,1 milijun kuna i u potpunosti je financirana iz europskih fondova. Jednom kad se završi, bit će središte poslovne zone. Radovi napreduju sukladno dinamičkom planu. Izvodimo radove na donjem stroju prometnice, izveli smo radove na oborinskoj kanalizaciji i polako krećemo u pripremu za izvođenje rubnjaka i sustava javne rasvjete. Završetkom ove prometnice Lusci očekuje se aktivacija ove poslovne zone u naselju Pojatno, budući će biti apsolutno kompletno i prometno i komunalno opremljena cijela zona. Završetak radova predviđen je do ljeta, a o atraktivnosti ove poslovne zone u nastanku govori podatak da su sva zemljišta uz ulicu već odavno kupljena. U Svetoj Nedelji svečano je otvoren obnovljeni Urihov proizvodni pogon tisak i kartonaža. Preuređenje objekta financirano je namjenskim sredstvima dobivenim putem javnog natječaja Zavoda za vještačenje, profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba s invaliditetom te Grada Zagreba. Danas je svečano otvoren adaptirani pogon proizvodne jedinice tisak i kartonaža ustanove Uriho u Samoborskim Novakima. Obnovom je moderniziran proizvodni pogon, kao i što su osigurani bolji uvjeti rada za zaposlenike. Dakle, velika mi je čast i rado što smo danas ovdje u Samoborskim Novakima, gdje otvaramo novi pogon Uriha, za što je Ministarstvo rada i mirovinskog sustava preko ZOSI-a, dakle Zavoda za vještačenje, izdvojilo 14 milijuna kuna. A kad pogledamo dugoročno, onda vidimo da je Ministarstvo preko ZOSI-a izdvojilo 173 milijuna kuna za zaštitno zapošljavanje. U samo posljednje 2 godine 73 milijuna kuna, upravo zato, na to smo jako ponosni, budući da je 75% svih sredstava za zaštitno zapošljavanje upravo uplaćeno Urihu. Zahvaljujući sredstvima koje smo dobili kako od našeg osnivača grada, tako od Zavoda za vještačenje i profesionalnu rehabilitaciju, odnosno nadležnog ministarstva rada,
postigli smo ovdje da smo uredili prostore i obnovili dosta tehnologije. Samoborska zastupnica Ljubica Lukačić istaknula je kako je ovo dobar primjer i poticaj ostalim poduzetnicima da zapošljavaju osobe sa invaliditetom. Za to mogu dobiti subvencije. Očekujemo da će poslodavci što više koristiti te subvencije koje im država daje i da neće morati plaćati onu naknadu koju moraju uplaćivati u državni proračun ukoliko ne zaposle osobu s invaliditetom. Vjerujemo da će i takva vrsta zapošljavanja na otvorenom tržištu rada biti sve bolja i bolja. Nakon uređenja, pogon je spreman za tržišno natjecanje, iz kojeg Uriho osigurava 60% svojih sredstava. I sad možemo dalje ići u natjecanje tržišno kako bi na neki način ovdje 100 ljudi koji rade, među kojima je više od 50% osoba s invaliditetom, mogli u subvencije o kojima je ovdje državna tajnica gospođa Majda Burić govorila, zaraditi onu ostalu razliku i isplatiti plaće našim radnicima, pa onda dalje širiti našu djelatnost. Državna tajnica istaknula je i kako se mirovinska reforma u velikom obuhvatu dotakla osoba s invaliditetom. Tako je primjerice naknada za vještačenje podignuta na razinu minimalne plaće, odnosno 3000 kuna. Procjenjuje se da u svijetu više od 2 milijarde ljudi nema svakodnevni pristup pitkoj vodi, niti osnovne sanitarne uvjete. Prve važne poruke o problemu vezanom uz pitku vodu iznesene su na konferenciji Ujedinjenih naroda 1977. godine, a od 1993. 22. ožujka obilježava se kao Svjetski dan voda, koji je prigodnom tribinom obilježilo i Zavičajno ekološko društvo. U Hrvatskoj se pitka voda koristi za sve, pranje, čišćenje, zalijevanje, pa čak i za održavanje ulica. Možemo sačuvati našu pitku vodu za ono kaj je najvažnije, za nas, za hranu i za život. A sve ovo, naše vode koje se mogu pročišćavati, mogu biti za pranje ulica, mogu biti za korištenje, recimo i za zalijevanje u poljima. A kakva je Zaprešićka voda? Bitne činjenice o njenoj kakvoći povodom obilježavanja Svjetskog dana voda na tribini su iznijeli zaposlenici Zaprešićkog komunalnog poduzeća. Voda u Zaprešiću je vrlo dobra. U 2018. godini od svih uzoraka svi su nam bili sukladni, što znači da niti jedan od parametara nije prelazio maksimalno dopuštene koncentracije. Voda koju pijemo kontrolira se svaki tjedan. Mi na mreži, znači na hidrantima u Zaprešiću i u okolnim općinama provjeravamo jednom tjedno svake srijede i to vozimo te uzorke na zavod Andriju Štampar u Zagrebu u Mirogojskoj ulici i to na 4 mjesta uzimamo. Osim toga izvršavamo i uzorkovanje na bunarima, na vodocrpilištu. Iako Hrvatska ima najveće zalihe vode u EU, stalno se napominje kako je ona ipak ograničen resurs. A da i budućim naraštajima ostavimo jednako kvalitetnu vodu, treba čuvati okoliš i koristiti ju štedljivo. Bilo je to sve u današnjim vijestima. Do ponedjeljka, lijep pozdrav!